dragi moji, pozdrav iz Orebića na poluotoku Pelješcu na jugu Dalmacije. Valovi koje ovdje možete vidjeti nisu ništa prema valovima koji su u Orebiću i ostatku Dalmacije bili jučer i prekjučer. Naime, Dalmaciju je zahvatilo ogromno olujno nevrijeme zbog kojeg nisu vozili trajekti i ostali brodovi. O tome koliko je nevrijeme bilo jako svjedoči i ovo kamenje koje je more izbacilo na šetnicu. Bog! Hvala ti! Baš sam sretna što se nakon toliko vremena opet družimo. Također, ja sam isto jako sretna. Wow! To ti je brodski sat. A da ugođaj bude još bolji, ovdje se nalazi cvijeće u jednoj starinskoj vazi. Možeš mi možda reći nešto o tom cvijeću? To ti stanovnici Pelješca zovu bungavila. Inače mislim da je pravi naziv bungenbilija. I zapravo je specifično za ove morske krajeve Dalmacije. Ovo nisam vidjela 100 godina. Jedan prekrasan kamin. I na kaminu različiti ukrasi. Tako je, to su ti stare stvari koje je moj pokojni dide skupljao jer je jako volio stare stvari. Hoćeš isto vidjeti nešto zanimljivo? A, misliš možda na ovu svjetiljku? Tako lampu? je, svjetiljka je također s broda. A sad ću ti je upaliti ako Pa to je sve želiš. u stilu. Sve u stilu je, sve brodsko. Wow, svjetiljka u Betlehem. Već si spomenula da je ovdje i sat i ova prekrasna svjetiljka s broda. Da nije to možda s ovog broda koji stoji? Moglo bi biti, tako je. Ovo je jedan tipični brod kakvim su plovili stari Orebićani u vrijeme njihove najslavnije prošlosti. Kad sam ušla u ovu prostoriju, izgledala mi je na prvi pogled kao mali muzej, što je. A kad sam vidjela ovu debelu knjigu isprava, skužila sam da je to zapravo tvoja učionica. Tako je. Pa jel bi mi mogla možda opisati kako izgleda tvoj tipičan dan? I još bi me nešto zanimalo, kako to da ti sad na kraju listopada učiš pravo ovdje, a ne u Zagrebu? Dakle, ja sam se ove godine s Pravnog fakulteta u Zagrebu prebacila na Pravni fakultet u Splitu. Tako da mi je ovo zapravo idealno mjesto za učenje jer je Orebić dosta blizu Splitu. Ako uzmemo u obzir da je povezan katamaranskom linijom koja ide svaki dan iz Korčule rano ujutro i vraća se iz Splita u poslijepodnevnim satima. To mi je stvarno idealno. A što se tiče mog tipičnog dana, ujutro, nakon obilnog doručka, zapravo se odmah bacam na učenje, jer volim to obaviti ujutro. Nakon toga, kada moja teta dođe s posla, ona radi u školi u Orebiću, u osnovnoj školi, mi ručamo. I nakon ručka imamo sijestu. Nakon sjeste, obično nekakva šetnja i, ovo ćete sad stvarno iznenaditi, ja se kupam. Meni ovih tjedan dana na Pelješcu u Orebiću bilo kao da sam na drugom svijetu. To mi je baš drago čuti. Sve me trnci prođu kad se toga sjetim. A u posebnom lijepom sjećanju će mi ostati nedjeljna misa u crkvi Gospe od Anđela. Zato što je ta crkva malo na povišenom, ona se nalazi na brdu i kad čovjek stoji ispred te crkve i gleda prema dolje, vidi prekrasne borove, čemprese, ispod toga more, a Korčula kao da vam je na dlanu. Eto, zaista tu sliku mislim da neću nikada zaboraviti. Da, i Franjevci koji čekaju vas širom otvorenih vrata, možete se zadržati koliko želite u muzeju u kojem je izloženo jako puno jedrenjaka jer je Orebić poznat po pomorskim kapetanima. Tako je, dakle Orebić je stvarno pomorsko mjesto, duga tradicija,
imali su svoje dobro, dakle u najslavnijem razdoblju pomorske povijesti, imali su 200 jedrenjaka. U ovako malom mjestu stvarno impresivno. Da, nije ni čudo da se u Orebiću nalazi pomorski muzej. Tako je, nije čudo. Nije čudo. A na poluotoku Pelješcu, na jugu Dalmacije, nije poznat samo Orebić, već ima jako puno poznatih mjesta. Pa šta bi mi ti kao osoba koja na Pelješcu provodi svako ljeto preporučila da još posjetim? Pa evo, ja bi se najprije prisjetila našeg izleta u Ston. Ston sam odabrala zato zbog stonskih zidina. To su druge po veličini zidine u svijetu, odmah nakon poznatog kineskog zida. Dakle, uđete u mjesto koje se zove Ston i izađete u malom Stonu za 2 sata. Stvarno impresivne šetnje. Malo je naporna, ali stvarno se isplati jer je pogled na Ston i na stonsku solanu, koju vam isto moramo preporučiti jer možete ponijeti doma sol, dakle u malim pakiranjima preslatki suvenir, iskoristiv suvenir. Tako da mislim da je Ston pun pogodak. Što se meni još jako svidjelo, kad smo se vraćali po cesti iz Stona za Orebić, na desnoj strani je bila jedna zgrada i pisalo na njoj Open, znatiženi naravno, stavili se na parkiralištu ispred i ušli unutra. I to je jedan vrlo zanimljiv muzej vinogradarstva. Možeš mi nešto reći, muzej vinogradarstva na Pelješcu, zbog čega to? Pa zbog toga što je Pelješac poznat po svojim vinima. Najpoznatija vina su Dingač i Postup. I taj muzej je i mene oduševio jer sam prvi put bila u njemu. On je stvarno, dakle, opremljen je najsuvremenijim sredstvima i financiranje sredstvima Europske unije. A prožet je duhom tradicije koji je, dakle, svojstven ovom podneblju. Tradicija vinogradarstva u tvojoj obitelji, je li to nešto što seže daleko u prošlost ili se tek generacija tvojih roditelja počela time baviti? Ne, dakle to stvarno seže daleko u prošlost, a ono čega se ja najviše sjećam je moj djed koji je radio u vinariji Dingač, bio je čak i direktor. I da, moramo ga pohvaliti. I stvarno se sjećam da je uvijek pričao o vinima, da je uvijek radio vina, zapravo da je njegov život bio vino. Znaš šta bi mene još jako zanimalo? Reci. Stalno čitam o tome i nikako da točno shvatim što je to. Dalmatinska fjaka. Fjaka, najbolje ti ju mogu objasniti na primjeru juga. Koje sad puše, dakle kad vam puše jugo, onda vam Dalmatinci jednostavno koriste fjaku kao izgovor za izbjegavanje apsolutno svih obveza. Dakle samo kažeš, fjaka, ne mogu fjaka, ništa mi se ne da i jednostavno se prepustiš uživanju. Ali to je zapravo vrlo šarmantno, nitko Je, to je šarmantno i nekako svi drugi smatraju Dalmatince šarmantnima, to se njima oprašta, da fjaka im se oprašta.